dežurstvo, ovi liječnici u obiteljskoj medicini, mnogi nemaju nikakvu zaštitnu opremu, što će se napraviti po tom pitanju? I drugo pitanje je što je s pacijentima koji trebaju neke redovne preglede nevezano za koronavirus, koji su, ne znam, nakon operacije trebaju ići na pregled ili su trebali neke operacije, je li izdan neki naputak da je to sve stalo, a što će mi s tim biti? Da, zahvalit ću vam prvo na pitanje koje se odnosi na zaštitnu opremu. I hvala vam što ste ga postavili, jer nam od jutro kao čovjeka ljuti ponašanjem zlonamjernih pojedinaca koji narušavaju ovo pitanje. Dakle, reći ću vam vrlo otvoreno i jasno. Situacija nije optimalna. Međutim, daleko je bolja od one koja se zlonamjerno prikazuje. Dobio sam informaciju da su pojedini liječnici namjerno sklanjali zaštitnu opremu sa polica da bi prikazivali stanje kao loše. Gledajte, mi znamo da u svakom ratu postoji peta kolona. Tako želim jasno poručiti svima da radimo maksimalno na dobavi zaštitne opreme. U ovom trenutku iz Zaboka prema Zagrebu putuje kamion sa 7000 maski, sa 1 000 000 rukavica i obrtača. Sutra navečer stiže iz Kine avion sa 1 300 000 masaka, 500 000 zaštitnih rukavica i 50 000 obrtača. Znači, radimo maksimalno koliko je moguće na svjetska tržišta. Čuo sam se jučer sa kolegom iz Francuske i s kolegom iz Švicarske. Svugdje je situacija loša. Međutim, zlonamjerno prikazivanje situacije lošijom je nešto što je jako loše. Molim stoga institucije da postupaju na adekvatan način. I gledajte, kada ova ugroza završi, evaluirat će se uloga svih nas, počevši od mene. I molim narod da procijeni kako je ko ponašao se u ovom trenutku. Dakle, situacija nije optimalna, ali hrvatska vlada radi maksimalno da svima omogući sve. Što se tiče naputa, prema svim domovima zdravlja, davno su otišli, sad se već to mjeri mjesecima, upute da se moramo pobrinuti za zaštitnu opremu, dok je još bilo. Pitam gospodu ravnatelja, gdje su tada bili, da li su nabavljali opremu? Sve se može vrlo jasno vidjeti i sagledavat će se kasnije. Međutim, to nije problem za ovaj trenutak, danas imamo drugačije prioritete. Ministarstvo gospodarstva u čijoj domeni nabave opreme radi maksimalno. Stoga, u ovom trenutku mogu reći da situacija nije tako loša kako se prikazuje i zahvaljujem vam na ovom pitanju. Što se tiče uputa o funkcioniranju zdravstvene službe, već smo nekoliko navrata rekli da su poslate upute da se hladni program odgađa do dana. Ali to znači da svi oni koji imaju akutne, hitne probleme da se obrađuju i nadalje. Dakle, liječnici obiteljske medicine, s obzirom da imaju stručno znanje, mogu procijeniti da li je neka kontrola hitna, da li je potrebna, da li može čekati. Zbog čitavog zdravstvenog sustava koji se prilagođava na nove uvjete, morali smo to napraviti. Žao mi je što će neki ljudi čije stanje to dozvoljava čekati neko vrijeme. Međutim, mi smo izloženi ugrozi koja može imati neviđene razmjere i jednostavno moramo se prilagoditi novim okolnostima. Prema tome, vrlo jasno uputa je davno otišao prema zdravstvenim ustanovama. Liječnici mogu procijeniti prioritete i isto tako smo naglasili i osobno s ovog mjesta ja u nekoliko navrata da onkološki bolesnici ne staju sa svojim programima, kontrolama i tako dalje. I još jednom ću ponoviti solidarnost svog zdravstvenog sustava i privatnog u ovom trenutku koji sve svoje resurse upravo u glede tretiranja onkoloških bolesnika stavio javno zdravstvenom sustavu na raspolaganje. Jedino tako zajedno možemo pobijediti ovu ugrozu. A oni koji nam bacaju klipove pod noge, naravno da neće uspjeti kao što nisu nikada sad. Hvala vam. Ministre, ako se možemo nadovezati upravo na ovo funkcioniranje zdravstvenog sustava, javili su nam se roditelji i udruge, oni koji su dosta ugroženi, a to su bolesnici koji su transplantirani, prije svega djeca, naime, njihovi roditelji se boje da nisu osigurana na neki način mjesta, odnosno pregledi na način da su sigurni izolirani od virusa, pa i nisu biti uvjereni da se neko ozbiljno bavi tom problematikom, znači za zaštitu tih iznimno ugroženih, dodatan problem je učinio i potres, kažu. I drugo pitanje vas molim, da li ste utvrdili okolnosti preminulog u Istri prije jedan dana? Je li vam to bila žrtva koronavirusa ili... Da vam prvo odgovorim na prvo pitanje. Dakle, izvjesno je da sve ovo što radimo u namjeri da osiguramo kapacitete za liječenje korona, pozitivnih bolesnika i da čim duže je moguće osiguramo da u drugim zdravstvenim ustanovama se pod ovim okolnostima koje sam rekao odigrava pružanje zdravstvene zaštite.
to nam je primarni cilj. Prema tome, sama ta ideja koju ponavljamo već nekoliko dana ukazuje da razmišljamo ne samo o ugroženim bolesnicima, nego svima ostalima koji zahtijevaju hitnu skrb, kardiološku, neurološku, gastroenterološku, bilo kako drugačije. I nadamo se da će to funkcionirati čim duže, jer ukoliko dođe do talijanskog scenarija, onda nažalost nećemo moći imati bolnice koje pružaju samo zdravima, odnosno COVID negativnima u zdravstvenu skrb, nego će se sve to pomiješati. Međutim, cilj nam je prolongirati te postupke. Prema tome vodimo o tome računa i drugo vaše pitanje je bilo... Mislim da je prerano govoriti o tim detaljima, oni su apsolutno važni, to što sam rekao, istina se mora detektirati. Činjenica je da obitelj navode jedno, zdravstveni radnici, ne jedan, nego više njih potpuno drugačije okolnosti, imam to na svom stolu, međutim, moram vam iskreno priznati, ne stignem se brinuti o tome. U svakom slučaju, ono što sam rekao, danas će rezultati mikroskopskog pregleda patoloških preparata biti gotovi i vjerojatno ćemo u 16 sati i znati o čemu je bolesnik preminuo. Tako da, zdravstvena inspekcija je bila, imamo na stolu njihovo izvješće, ali bavit ću se time kada za to bude dođe vrijeme. Hvala. Vidimo, slušam se jedno kratko pitanje, vidimo i kod vas dodatno zaštitu danas ovdje svojevrsni noviteti. Trebaju li i drugi slijediti ovakav primjer, što ovo znači, evo primjerice ili na sjednici, odnosno na tiskovnoj konferenciji u vladi ili nekom ministarstvu, dakle trebaju li i druge institucije slijediti ovaj primjer i trgovine na više puta naglasio. Dakle, ja vas molim da ne tražite od mene da kažem da svi moraju ovo imati, to neću reći. Dakle, ali sve ono što sprečava kontakt i prijenos je jako dobro došlo. Onaj koji ima mogućnosti da postavi nekakvu barijeru između ljudi koji dolaze u trgovinu i ljudi koji dolaze na blagajnu, neka upotrijebi. Ali neću vam reći kao što je bilo sa maskama jučer, dakle neću vam reći da trebaju svi postaviti ovakve barijere. Ovdje dolaze puno ljudi. Dolaze ljudi koji rade reportaže po čitavom gradu. I po bolnicama, i ispred bolnica, ispred zdravstvenih ustanova. I mi smo smatrali da se trebamo zaštititi na ovaj način, iz razloga što ako prestane raditi ovaj stožer, i ako nekoga od nas izgubite, vidite da ne nosimo maske. Ako nekoga od nas izgubite, treba će nas neko zamijeniti, a ti koji bi nas zamijenili rade druge poslove. I zbog toga je postavljena ova barijera. Sad te pitanje, evo ako možeš, pitanje Hrvatska liječnička komora, izričito traži više testiranja, navode kako Hrvatska na samom začelju po broju testiranja. Konkretno su tražili testiranje za sve pacijente sa znakovima i simptomima respiratorne infekcije, znači ne kao što je do sad bilo samo oni koji su došli iz vanjskih zemalja i su bliski kontakti. Smatrate li da je to potrebno, imate li to u planu, hoćete li uzeti u obzir to? Dakle, kao ministar naglašavam ovih mjesec dana da svoje promišljenja i zaključke donosimo isključivo na stručnom i zdravstvenom utemeljenju. Imamo određene rezultate koji su vrlo djelodani i vrlo razvidni i mogu se komparirati sa svim zemljama. U ovom trenutku, dok su rezultati ovako dobri, ne vidim razloga da mijenjamo našu strategiju. Hrvatska liječnička komora ima u svom sastavu infektologe, epidemiologe, neka elaboriraju i objasne taj zahtjev, a i svaku kritiku koja je utemeljena i adekvatna, kao i uvijek do sada, uzet ćemo u obzir. Međutim, kritiku koja je sama sebi svrha, nećemo elaborirati.